Medicinska sestra iz Australije koja se brinula o ljudima tijekom posljednjih dana njihovog života kaže da je iznenađujuće što svi oni na samrti žale uglavnom zbog pet vrlo sličnih stvari. Ovo su stvari za kojima ljudi žale na kraju svoga života. Volio bih da sam imao hrabrosti živjeti život vjeran sebi, a ne prema očekivanjima drugih. Kada ljudi shvate da je njihov život pri kraju, lako je vidjeti koliko je snova ostalo neostvareno. Većina ljudi nije ispunila ni polovinu svojih snova i morali su umrijeti znajući da je to zbog odluka koje su donijeli ili zato što nešto nisu učinili. Da barem nisam tako puno radio. Većina ljudi žali zbog teškog i napornog rada. Najgore je što onda propuste rast djece, njihov razvitak i važne promjene. Posao uglavnom ne možete izbjeći, ali možete svoje slobodno vrijeme provesti puno kvalitetnije. Da sam barem izražavao osjećaje. Mnogi ljudi potiskuju svoje osjećaje kako ne bi poticali svađu s drugima. Kao rezultat toga oni nikada ne izraze sebe i svoju osobnost. Najgore od svega je što potiskivanje osjećaja može uzrokovati i zdravstvene probleme. Da sam barem ostao u kontaktu s prijateljima. Ljudi često zaborave važnost prijateljstva sve dok se ne suoče s vlastitom smrću. Puno ljudi žali što su dopustili da dragocjeni prijatelji jednostavno nestanu iz njihovih života. Svima trebaju prijatelji. Normalno je povremeno zapustiti prijatelje, naročito ukoliko prolazite kroz užurbaniji dio života. Međutim, kada se suočite sa smrću, prijatelji će vam sigurno nedostajati. Pronađite vremena za njih. Život će vam s njima sigurno biti ispunjeniji nego bez njih. Da sam barem bio sretniji. To je iznenađujuće česta pomisao ljudi koji se suočavaju sa smrću. Međutim, mnogi nisu shvatili da je sreća u osobnom odnosu i vjeri u Boga. Zbog straha od promjena često se uvjeravamo da smo sretni iako nije tako. Kada ste suočeni s vlastitom smrću, najbolje bi bilo da ni za čim ne žalite. Život je vaš izbor. Odlučite se živjeti mudro i iskreno i iznad svega pomirite se s Bogom. S njim nećete promašiti cilj, a taj cilj je vječnost.